Dok u mnogim dijelovima Europe iz godine u godinu raste netrpeljivost prema muslimanima, hrvatski model njihove integracije može biti uzor mnogim zemljama. Islamska zajednica u Hrvatskoj broji više od 50.000 članova. Među njima je 23-godišnja Larisa Hasanbegović. Od kad znam za sebe, moji roditelji su uvijek držali do toga tko smo i što smo. Nikad me naravno nisu ni na što prisiljavali, ali od ranog djetinjstva sam ja bila upoznata i sa svojom vjerom, i sa običajima, i sa svime što to je. Da nema nikakvih, barem ja osobno nisam doživjela nikakve neugodne situacije, nikakva prisiljavanja, nikakva forsiranja, nikad se nisam osjećala lošijom ili manje vrijednom zato što sam muslimanka. Kroz osnovnu školu bila je okružena pretežno katolicima, a onda u islamskoj gimnaziji i muslimanima. Različite vjere nikada im nisu stvarale prepreku za druženje. Krug prijatelja proširila je i kada se krajem osnovne škole krenula baviti modelingom, i to na prijedlog svoje majke. Ali nikad nisam, niti sam osjećala da se to kosi s mojom vjerom, niti sam osjećala pritisak, niti sam osjećala da bi mi možda roditelji su me uvijek podržavali, a ja sam samo uvijek znala do koje granice u modelingu ja želim ići, da budem u redu sa svime time i da mi paše i odgovara i da je u skladu s onim što ja vjerujem i prakticiram. Daud je, kao i Larisa, završio islamsku gimnaziju. U sklopu islamskog centra se, osim džamije gimnazije, nalazi još i omladinski klub. Mjesto je to za druženje, razvoj brigu, ali i edukaciju. Uz to je i najdraže odmaralište za srednjoškolce. Na sreću, samo je nekoliko koraka udaljen od gimnazije. Sastoji se od glavne sale, pomoćne sale za bilijar, šanka i amfiteatra koje koristimo za razna predavanja. Ovdje je petkom, dakle, svaki petak navečer je predavanje za mlade. Također, tu je i niz nekih poznatih ličnosti koje mi pozivamo, a muslimanske su provincijencije, poput primjerice glumca, Omara Bukvića ili nekoga takvog tko može sa nama podijeliti neka svoja osobna iskustva iz svakodnevnog života. Cilj kluba je i da se mladi muslimani sačuvaju od pojedinih grijeha, poput recimo konzumiranja alkohola ili posjećivanja raznih neprimjerenih mjesta. Biti član manjine u jednoj zajednici, kaže Davud, nosi određenu odgovornost. Nikad nećete reći da Davud Mešinjević je napravio neku grešku, musliman je napravio neku grešku ili Bošnjak je napravio neku grešku. Tako da, to je velika odgovornost koju ja s ponosom nosim, to je neka moja odrednica za koju se ja žestoko borim i zastupam. Muslimani u Hrvatskoj će 27. travnja proslaviti 108. obljetnicu službenog priznanja islama. To je priznanje omogućilo da se muslimani u Hrvatskoj osjećaju sigurno, otkrio nam je to Arslani Melvudi. Nakon što je Hrvatska u skupštini UN-a glasala protiv prekida borbi u Gazi, pojavila su se pitanja o tome kakva je stvarna pozicija muslimana u Hrvatskoj. Normalno, mi kao islamska zajednica i muslimani u Hrvatskoj bili su iznenađeni, da ne kažem šokirani, dakle, takvom odlukom, osobito jer se Hrvatska svrstala među države, jedne nama susjedne države, koja je poznata ne samo po anti-islamizmu, nego i antisemitizmu, pa rekao bi i po nekakvim ksenofobičnim, dakle, stavovima kada su pitanja u Europi posrijedi. Ponovno raspirivanje sukoba, koji zapravo traje već desetljećima, pokrenulo je u Europi novi val anti-islamizma. S druge strane, islamska zajednica u Hrvatskoj raste. Ključ jeste činjenica da je islamska zajednica u Hrvatskoj jedina islamska zajednica u kojoj, dakle, kojoj pripadaju, dakle, svi muslimani bez obzira odakle dolaze i bez obzira na njihovu nacionalnu pripadnost. Što nije slučaj na zapadu, vi u jednoj Austriji imate albanske džemate ili zajednice, imate bošnjačke, imate, ne znam, marokanske, indijske, pakistanske, i onda u tim slučajevima, dakle, ne možete, ajmo reći, to ni kontrolirati. To zajedništvo, bez obzira na nacionalnu pripadnost, najbolje se primjećuje na hodnicima gimnazije. Bajram, Rava, Kerim i Sarah dolaze iz različitih mjesta, ali pod ovim su krovom kao obitelj. Gimnaziju su upisali jer im omogućava produbljivanje vjere, ali i znanja o njoj. Pa imamo, naravno, islamske predmete koje, na primjer, arapski nigdje drugdje nema za učit, no pored tog svega odjelada neka atmosfera, jer svi smo naši, svi smo muslimani. Cijela atmosfera u školi je onako obiteljska na neku ruku, pošto je škola mala, pa dosta prosa, ima drugačiji odnos sa učenicima. Nisu svi odavde, ali Zagreb opisuju kao jedan od sigurnijih gradova za život. Ipak, vjera ih uči kako da se postave u situacijama kada ih netko napada na osnovi njihove vjeroispovijesti. Što blaže reagirati, mislim, da ne budemo grubi prema njima, jer
ne znamo koja je njihova priča isto. Ako reagiramo blago na to, jednostavno neće imati razloga da ne smrzaju tako nešto. Mislim, ja mislim da sam svoje prijatelje dosta uticao na tim, na tu sliku. Vira je koncipirana na tome da mi kod tebe ono, kamerom ti neka kruhom, znači popustiš, ideš dalje, ti ljudi nisu upoznati sa cijelim temeljima vjere, većina ljudi je danas upoznata na zapadu konkretno, onda moraš biti tolerantan jer dosta ljudi ne zna šta je zapravo vjera, pa onda popustiš uglavnom. Kao prvi razlog svih predrasuda o muslimanima navode neznanje, kao i loš prikaz islama u medijima koji se često kažu kosi s onime što on u svojoj biti jest. Pisala bi ga kao vjeru mira, vjeru u kojoj bi svi međusobno se trebali poštovati i vjeru koja zapravo ne radi razliku između ljudi. Ni po vjeroispovijesti na kraju krajeva, niti po nacionalnosti, niti po rasi, niti po ničemu drugome. Mislim da ljudi ne znaju puno toga o islamu i onda vide nekakve fragmente na internetu, na vijestima, nekakve dijeliće koji zapravo nisu istina i da onda to samo dodatno potpaljuje njihov strah. Koliko god neki ljudi mislili da ograničava slobodu, ja mislim da je baš suprotno od toga, jer se ja osjećam jako slobodno i jako sretno i zadovoljno i zaštićeno u svojoj vjeri. Mislim da je zapravo islamska zajednica u Hrvatskoj na jako dobrom položaju i mislim da nas ljudi jako dobro prihvaćaju i razumiju i voljela bi da to ostane i dalje tako i da se samo poboljša, naravno.